Lijep pozdrav svima, evo nas i u trećoj video lekciji o Platonu. Stali smo kod Platonove metafizike. Nastavit ćemo istim putem. Krajem prošle video lekcije spominjali smo ideje kao bitak kod Platona. Zbog toga je to ontološko razdoblje, a ne kozmološko. Jer iako pričamo o istim temama kao i u kozmološkom razdoblju antičke grčke filozofije, bitak nije nešto opipljivo, nešto s ove strane svijeta, nego nešto vanzemaljsko, poput Platonovih ideja. Da bi Platon slikovito dočarao svoju ideju o idejama, smislio je takozvanu alegoriju špilje. Mi smo ljudi u špilji. Ruke su nam zavezane i gledamo u zid, a iza nas gori vatra. Između vatre i nas prolaze ideje savršenih predmeta. I kako vatra daje svjetlost, a ispred nje prolaze te ideje savršenih predmeta, tako se nama čini da vidimo sjene tih predmeta na zidu koji gledamo. Dakle, ne možemo se okretati jer smo zavezani. Jedino što možemo vidjeti su sjene koje dolaze od vatre i ideja savršenih predmeta koje prolaze ispred vatre, a iza nas. I za te sjene koje mi vidimo, mislimo da su prava stvar. Da su to originali. Ne znamo zapravo da iza nas prolaze ideje savršeni primjerci predmeta. A ovo u što gledamo, te sjene, to su samo loše kopije. Nismo toga ni svjesni. I sad se jedan čovjek oslobodi tih okova. Iza sebe vidi vatru, vidi savršene primjerke, izađe iz se špilje i vidi sunce, koje je ideja dobra. I treba mu zapravo neko vrijeme da se privikne na nove uvjete, da se prilagodi toj svjetlosti koja ga je odjednom obasjala. Jer i mi kad izađemo iz mračne prostorije na naglo svjetlo, trebamo neko vrijeme za prilagodbu. I sad taj čovjek sve vidi, odjednom mu je sve jasno i vrati se nazad u špilju i pokušava ostalim zavezanim ljudima objasniti da oni gledaju loše kopije, a da zapravo postoje savršeni primjerci. Ali mu nitko ne vjeruje. Zato što oni i dalje slijepo vjeruju da je ono što gledaju na zidu pravo, da su te sjene originali, a ne mogu se okrenuti da vide pravo stanje stvari. Alegorija je ujedno i prikaz što se događa ako se oslanjamo samo na svoja osjetila. Ako se oslanjamo na samo svoja osjetila, vidjet ćemo te sjene i mislit ćemo da su one originali. Ali čovjek se oslobodio okova. Vidio je da su to loše kopije i da postoje savršeni primjerci. I čovjek je iskoristio razum i zbrojio 2 i 2. I shvatio što je zapravo ono dobro. Što je ideja dobra. Što su originali, što je savršenstvo, a što ne. Platon kaže da je čovjek sputan materijom. I to je iskoristio u ovoj alegoriji. Ljudi koji su zavezani jednostavno ne vjeruju da ima išta bolje od tih sjena što vide. Tim sjenama su zapravo sputani. I zbog toga ne koriste um. Najbožanskije je što čovjek ima, kaže Platon. Toliko za ovu video lekciju. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina, Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić-Brezetić, udžbenikom Filozofija Tomislava Reškovca, te filozofskom hrestomatijom Povijest grčke filozofije Williama Keitha Chambersa Guthrieja.